uvijek svježi izgledi kraljevstva. I na istoku izlazeće sunce sja, kroz maglovito nebo i kraljevstvo velike ljepote. Materijalizuje se u ovom svijetu, svijet prihvaća novi život, sve stvari oživljavaju. Zora je svanula, svjetlost je pred našim očima, nada duga preko 2000 godina konačno se ispunila. Godine patnje su završile, nema više pustih dana i noći. Cvijeće cvjeta i oslobađa slatki miris, ševe pjevaju s visina, dobra vijest se širi posvuda, Božji narod osjeća njegovu ljubav, govori svoje mišljenje, svi zajedno u jedinstvu. Molite se žarko, padnite ničice pred prijestolje, Bogu dajemo slavu, braćo i sestre s druge strane oceana. Slavimo zajedno naše udaljene obitelji. Gospodar svemira postao je tijelom i čini svoje djelo među čovječanstvom. On donosi život kraljevstva, izražavajući riječi da nas opskrbi. Naša srca napojena su vodom života, osjećajući se blagoslovljeno i slatko. Mi smo generacija koju je Bog odabrao, mi smo generacija koju je Bog odredio. Božje kraljevstvo je ono za čime svi žudimo, živjeti istinu da bismo bili savršeni, osvojit ćemo Božje obećanje. Nastavite svom snagom, oborite se svom snagom, da biste umirili Božju volju i sjat ćemo najsjajnijim svjetlom. Snažni smo slijediti Petrov duh, a sada provoditi Božju volju, da bismo živjeli istinski ljudskim životom.